početku lijepo pozdravljam. Na početku ovoga događaja, predstavljanja ovoga dijela koje upravo započinjemo, nalazimo se u teškim vremenima koja su vrlo zbunjujuća, a radi se o ovoj korona krizi u kojoj se već dulje vremena nalazimo, koja je zbunjujuća, gdje čovjek jednostavno ne zna kako bi postupio, što bi mislio, još manje što bi radio. Don Josip Mužić pozabavio se ovom najaktualnijom tematikom danas, zato bih želio na početku reći hvala vam, Don Josipe, što ste došli ovdje u naš grad. Hvala vam za vaše istupe i hvala vam i za ovu knjigu koju nam dajete svjetlo u ovoj teškoj situaciji i koje nam ulivate jedno svjetlo i jednu nadu. Pa evo, sve vas na početku lijepo pozdravljam, a sada bih riječ predao moderatorici Ani Mlinarić, koja će dalje nastaviti i uvesti nas u cijeli ovaj program i ovo predstavljanje. Hvala Isus i Marija i dobra večer, poštovani uzvanici večerašnjeg skupa, župljani svih triju župa grada Vukovara i okolice, kao i svi ostali građani, ljudi dobre volje. Dobrodošli na predstavljanje knjige profesora Don Josipa Mužića Cjepivo da ili ne. Poštovani profesore Mužiću, srdačno vas pozdravljamo, evo svi mi ovdje Vukovarci, također i cijenjene predavače koji će večeras govoriti o temama vezanim uz vašu knjigu. Prvenstveno pozdravljamo gospođu profesoricu, doktoricu znanosti Nedu Aberle, doktora znanosti Don Vitomira Zečevića i veličasnog Don Marka Kljajića, diplomirana. Knjiga koju vjerujem da ste imali prilike već svi vidjeti s naslovom Cjepivo da ili ne, po riječima doktora Damira Šekića predstavlja dosad najobuhvatniji prikaz teološko-moralnog vrednovanja svih moralno-etičkih dilema COVID krize na hrvatskom govornom području, od slobode i savjesti do korištenja cjepiva protiv virusa SARS-CoV-2. Knjiga je napisana na 200 stranica uz još dodatnih 38 na kojima su popisi bibliografskih jedinica na svim jezicima i podijeljena je u 3 tematske cjeline: cjepiva i pobačaj, sloboda i odgovornost, odbijanje cijepljenja. Autor obradi ovih tema pristupa interdisciplinarno, zahvaljujući područjima svojih 2 doktorata i filozofije i moralne teologije. Za filozofiju kao najšire shvaćenu ljubav prema mudrosti možemo reći da je ljubav prema istini, samo ako mudrost napišemo velikim slovom. Služeći se njome i istražujući izvore s područja bioetike, medicine, morala, prava, filozofije, etike i drugih područja na različitim jezicima, te teologije i crkvenih dokumenata s druge strane, autor nam daruje blago neprocjenjivo kojim sami možemo promišljati o dužini i širini, visini i dubini našeg poziva da budemo Božja slika i proslava ljubavi Kristove u svijetu. U prvom dijelu autor moralno rasuđuje i piše o cjepivima i pobačaju. Čitatelj može sa sigurnošću saznati koji su to uvjeti koje je postavila crkva za primanje ovakvog cjepiva. Također su donesene informacije o proizvodnji cjepiva i ciljanih pobačaja zbog kojih ovo cjepivo postaje sporno. U drugom dijelu, sloboda i odgovornost, problematizira se sloboda mišljenja i izbora u pitanju cijepljenja. A u trećemu, odbijanje cijepljenja, analizira sporne elemente nepovjerenja u nametnuta cjepiva te sve okolnosti povezane s tom odlukom. U vremenu u kojemu smo zasuti samo jednim izvorom informacija do mjere uskrate pluralnog pristupa i pogleda u dubinu, ovo djelo veliki je doprinos demokratskoj, znanstvenoj, crkvenoj i društvenoj raspravi. Stoga mi je čast predstaviti našu prvu izlagačicu, profesoricu doktoricu znanosti Nedu Aberle,
koja nam dolazi iz Slavonskog Broda, gdje desetljećima radi kao liječnica pedijatrica pri službi za zaštitu djece opće bolnice dr. Josip Benčević. Od 1990. godine je primarius, a od 2002. je postala rukovoditeljicom službe za zaštitu zdravlja djece i mladeži. Od 2009. djeluje pri Kliničkom bolničkom centru Osijek kao predstojnica klinike za pedijatriju. Specijalizaciju pedijatrije postigla je na klinici za dječje bolesti KBC-a u Zagrebu, a doktorirala je na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Docenturu je obradila na Medicinskom fakultetu u Osijeku. Profesorica Aderle predaje pedijatriju na Medicinskom fakultetu u Osijeku, a osim pedijatrije, odnosno na fakultetu i na doktorskom studiju. Predstojnica je katedre za pedijatriju na Visokom zdravstvenom studiju Sveučilišta u Zadru od 2008. a tijekom desetljeća rada u struci provela je studijske boravke na pedijatrijskim klinikama u Irskoj i Njemačkoj. Umirovljena je te djeluje kao redovni profesor medicine u trajnom zvanju i za nje su zaista brojni znanstveni članci, izlaganja kao predavačice na stručnim i znanstvenim savjetovanjima, različiti medicinski udžbenici, zbornici te koautorstvo različitih knjiga. Poštovana profesorice, izvolite. Hvala lijepa. Poštovani sudionici promocije knjige, poštovani doktore Josip Mužić, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem se profesoru doktoru Mužiću što me pozvao da vam se obrati sa svojim izlaganjem koje će se odnositi više na medicinu. Dakle, mi smo zapravo u znanosti smatramo da je znanost ona koja mora suprotstavljena biti određenim dokaznim argumentima, a ne da bude jednoumljen. Zapravo, stoga će moje izlaganje biti bazirano isključivo na znanstvenim spoznajama objavljenim u najprestižnijim elitnim znanstvenim časopisima. S obzirom da smo svi jako dobro informirani o jednoj strani gledanja na cijepljenje, evo ja ću se potruditi da kažem kao što se u znanosti suprotstavljaju određene zapravo gledanja, tako ćemo mi malo govoriti o jednoj strani, ali opet temeljem objavljenih znanstvenih istraživanja i u najelitnijim znanstvenim časopisima. Dakle, mi smo svjedoci da postoji taj koronavirus, on je značajno utjecao i promijenio naše životne navike i zapravo prema službenom izvješću virus je došao iz Wuhana i navodno preko infekcije sa šišmišom, iako znanost kaže, zapravo znanstvenici da za prijenos infekcije zapravo jedne takve jake, velike, sa životinje na čovjeka traje više godina, desetljećima. Zapravo, već možemo reći da je sam jedan najpoznatiji virusolog, on je i Nobelovac, Luc Montagnier, je rekao, on je dobio Nobelovu nagradu jer je otkrio virus HIV-a, on je rekao da je virus sintetiziran jer u njegovom slijedu ima i molekula HIV-a. Znači, zato se i mi tako osjećamo loše, to je znači imunodeficijencija. Zapravo u svijetu, i ne samo u svijetu, nego i u Hrvatskoj, je dominirao strah. Mediji su objavljivali uznemirujuće snimke, posebne iz Bergama, a u tim smrtima se tek sada analitički govori, pa možemo i malo kasnije. Provodile su se, kao što znamo, epidemiološke mjere, zatvaranja, lockdown, distance, maske, i tada se tvrdilo da će doći jedno spasonosno cjepivo koje će nas liječiti epidemije, odnosno pandemije. Stoga je cilj ovoga predavanja reći nešto o cijepljenju. Ako mi govorimo o cjepivu, to se zna do sada da je cjepivo ili živi, ili mrtvi, ili antigenska struktura određenog uzročnika, virusa ili bakterije, koja kada se unese u organizam razvija antitijela i kada se dođe u kontakt sa tim uzročnikom, virusom i bakterijem, nema onda razvoja bolesti. Međutim, ovo sada je prvi puta u povijesti čovječanstva
da se pojavljuje cjepivo koje se zove cjepivo, ali prema svima tim, zapravo prema svojim osobinama o kojim ćemo reći, to je u stvari genski konstrukt, odnosno to messenger RNA cjepivo. Zapravo moramo napomenuti, kada dolazi do pojavljivanja cjepiva na tržištu, onda je potrebno otprilike 10 godina da dođe, a još 10 godina da bi se primijenilo trudnicama. Međutim, ovo cjepivo nije prošlo klinička ispitivanja, već se kao eksperimentalno cjepivo primjenjuje na ljudima. Zapravo pitamo se na kojem principu radi to cjepivo. U početku se tvrdilo da messenger RNA je cjepivo koje je sigurno, učinkovito i ne ulazi u genom. Pitamo se je li to baš tako. Uslijedila su znanstvena ispitivanja i mi sada nakon 18 mjeseci imamo masu znanstvenih istraživanja, eksperimenta koji pokazuju neke drugačije stvari o kojima se nije govorilo. Zapravo, ali došla je jedna jaka cenzura i takvi glasovi tih znanstvenika kad su bili suprimirani, utišani. Kako je vrijeme odmicalo, znači sve više i više radova, tako recimo samo u prošloj godini bilo 200 radova da li je imunitet od cjepiva bolji ili prirodni imunitet. Naravno su dokazali da je bolji prirodni. Što se sad zbiva kad mi unesemo messenger RNK putem cjepiva u organizam? Jer to, kao što sam rekla, tvrdilo se da se ne može unijeti u gen, da ugraditi u genom, međutim činjenice su neke drugačije. Zapravo što radi messenger RNA molekula? One nastaju prepisivanjem genetičke informacije iz naših gena. I čemu svaki gen prepisivanjem daje bar jednu ili više RNA molekula. Znači, kada dođe do ulaska, razvijaju se takozvani spike proteini koji onda se mogu pojaviti na svim stanicama u organizmu. Malo ću detaljnije kasnije. Zapravo, da li je, kako su tvrdili cjepivo učinkovito, da ili ne, sad imamo, Britanci su dosta iskreni i dosta otvoreni, njih ću dosta citirati. Oni su zapravo novo osnovana Britanska agencija za zdravstvenu sigurnost, koja je zamijenila onaj Public Health of England, objavila je javno da cjepivo nije učinkovito, a pogoršava stanje. Znači, to su oni javno objavili. A američki znanstvenik koji je radio na Mayo klinici i koji je radio dosta na dijagnostici, on je ustvrdio da nakon cijepljenja ima niska razina NK stanica, to su natural killer stanice, to su stanice ili stanice ubojice, one su odgovorne da bi se virus držao pod kontrolom i taj američki znanstvenik je utvrdio da ima povećan broj karcinoma endometrija, to je uterus, i pokazuje i melanoma u mlađih osoba. Kad smo rekli da je cjepivo, znači, učinkovito, koliko je učinkovito, Pfizer, Moderna i tako kažu 95%. Međutim, kada se gleda učinkovitost i rizik, onda imamo apsolutni rizik i relativni rizik. Apsolutni rizik zapravo je kada gledamo u jednom određenom vremenskom razmaku određenom nuspojave, a relativni rizik je kada se gledaju recimo cijepljenje i placebo pa izračunavaju. Ako se gleda apsolutni rizik, onda Pfizerovo cjepivo ima 0,84%, Moderna 1,2%, Johnson 0,90%, uglavnom slično. A kada se gleda relativni rizik, onda je 95%, što je malo čudno da sva cjepiva imaju sličnu učinkovitost takvu, pa ima nekako se dobiva dojam kao da su se dogovorili. Ono što je kod cijepljenja bitno, smatra se da to cjepivo nije dovoljno etično. Naime, zašto? To će profesor Mušić možda detaljnije, ja ću se samo dotaknuti. Da to cjepivo zapravo, kada proizvođač nema odgovornosti. Nema odgovornosti država, ne odgovara liječnik, znači odgovara sam pacijent, a s druge strane nema informiranog pristanka. Svaki čovjek, pacijent kada dođe u bolnicu ili ostaje u bolnici ili ide na nekakvu pretragu, njega se liječnik je dužan obavijestiti ga o svim mogućim
eventualnim rizicima i što bi i koristima i onda on potpisuje, a toga kod ovog cjepiva nema. E sad, o ovom cjepivu se puno piše. Znači, rekli smo, istraživači jako puno rade i objavljuju. Međutim, naši mediji to jako skromno ili skoro ništa, nego samo oni ljudi koji prate te znanstvene časopise znaju. Evo recimo, najnoviji renomirani znanstveni radovi, ja ću vam samo pročitati naslove, nećemo dalje. Dakle, u jednom piše: cijepljeni protiv COVID-19 ozbiljni su prijenosnici bolesti. Drugi, cjepivo ne smanjuje smrtnost. Treći, 121.553 slučaja psihijatrijskih zapravo slučaja prijavljenih nakon cijepljenja. Onda, genitalna nekroza s kožnom trombozom nakon cijepljenja. Smrtnost muške djece porasla za 54% nakon cijepljenja COVID-19. Ozbiljno upozorenje, cjepivo protiv COVID-a povećava rizik za inzult i infarkt. Sad se na veliko piše da je povećana učestalost miokarditisa u adolescenata i mladih osoba. To je bilo jedno veliko istraživanje koje je obuhvatilo 42 milijuna ljudi koji su cijepljeni od 12 do 40 godina i vidjeli su da je jako porastao smrtnost od miokarditisa. To možemo objasniti i veliku smrtnost sportaša. Zadnjih 6 mjeseci umrlo je 169 sportaša. I do sad su se oni rušili na terenima, međutim to je bilo sporadično, 1, 2, 3, ali sad je pojačan broj značajno i smatra se da su oni imali jedan oblik miokarditisa koji se nije prepoznao i da su oni na taj način bili izloženi velikom riziku. Sad, časopis Lancet kaže, to je jedan jako, ko zna medicinu, to je jedan visoko rangirani časopis, kaže, nema razlike u širenju infekcije između cijepljenih i necijepljenih. Najnovija studija u Clevelandu kaže da, oni su ispitali 2579 ispitanika, da osobe koje su preboljele COVID ne trebaju biti cijepljene, a kod nas se to dosta cijepe, jer oni nisu više ponovno oboljevali, oni imaju dugi imunitet. Rad u Nature, to je jedan vrhunski časopis, u kolovozu, znači nedavno, 21. godine, objavljuju da oboljeli imaju, znači svi mi koji smo imali koronu, imamo antitijela koja najmanje 11 mjeseci traju, ali nakon toga u koštanoj srži i postoje memorijske stanice, te limfocita koje onda u slučaju budućnosti, ako dođemo u kontakt sa virusom, mogu onda reagirati i imamo. Tako da ovo mjerenje antitijela u krvi, ko kaže imam, nemam, pa su niski, ajmo još jednu dozu cjepiva, to nije znanstveno utvrđeno, nego je upravo ovako da, kažem, stanice budu onda u koštanoj srži. Sad zapravo ima jedno isto tako veliko istraživanje koje je okupilo preko 100 znanstvenika iz 80 instituta cijelog svijeta i oni su taj rad objavili u Science-u, to je to jako visoko rangiran, najjači časopis, i oni su analizirali kod umrlih osoba od COVID-a. Našli su da takve osobe imaju antitijela protiv interferonske signalizacije, što, sad da malo pojasnim laički, interferon je jedan citokin u našem organizmu, on je odgovoran za viruse i kada su oni blokirani, ti citokini koji se zovu interferoni, onda mi oboljevamo. Smatra se da, vidite, cijepljenje, znači oni blokiraju te interferone i zato neki ljudi jako brzo umru. Smatra se danas, analizom, ako se sjećate onih dramatičnih scena iz Bergama, kada su bilo masovno mrtvih, s jedne strane to su sad tužbe, nisu bili dobri protokoli za liječenje, pa jedan dio smrti s tim se objašnjava. Međutim, uglavnom su svi ti stariji ljudi koji su bili u domovima cijepljeni protiv gripe. I onda su cijepljeni protiv gripe zaustavili interferon, kad su dobili koronu, oni su umirali. Dakle, to otkriće koje je objavljeno u Science-u je još i potvrđeno laboratorijski in vitro i objavljeno onda u Nature.
podatak da u vrijeme korone učestalije korištenje medija kod 50,6 ispitanika posto. Mediji su redovito pratili sve što se događa o koronavirusu u svijetu. Tako je ispitanike u ovoj anketi najviše zanimalo broj zaraženih, 69,9%. Internet je na prvom mjestu po korištenju za vrijeme korone, njih čak 88,5% koristilo internet u informativne svrhe. Prema istraživanju koje je provela Anita Kovačević u svom diplomskom radu na Osječkom sveučilištu 2020. godine, došlo je do rezultata kako 70% ispitanika svakodnevno prati medije u vrijeme korone. Veliki broj ispitanika vjeruju da postoje mediji koji koriste senzacionalističke naslove kako bi privukli publiku 90%. Njih 70% ispitanika vjeruju kako se manipulira brojem oboljelih od koronavirusa. Također, 70% ispitanika vjeruje kako mediji doprinose širenju panike vezano za pandemiju koronavirusa. Dobro, to su službeni podaci. Kampanja Misli na druge cijepi se. Slogan Misli na druge cijepi se ima za cilj, kao njihov, potaknuti građane u našoj domovini da se cijepe. Kao da im je cilj omogućiti što više informacija da donose vlastite odluke o cijepljenju ili ne, kako to oni kažu. Pa sam slogan govori o nečemu moraš, a ne neki poticaj da čovjek slobodno razmišlja. Ovo zvuči kao imperativ, a ne nekakav poziv na odgovornost i ljubav prema bližnjemu. Tu su uključeni svi novinari, političari, sportaši koji toliko puta dnevno pozivaju ljude da budu odgovorni i da to učine. A nitko ne pita zašto. Koje su posljedice cijepljenja i ko je odgovoran? Oni te pozivaju i nameću ti da učiniš, ali hoće li biti bolje, nitko ne garantira. Njemačke novine da su se ispričale čitateljima. Ove dnevne novine koje imaju nakladu od 1,24 milijuna primjeraka i jedne su od najprodavanijih evropskih novina, izašle su s istinom pred javnost da su tijekom godinu i pol dana, tijekom izvještavanja o COVID-19 izazivale paniku i strah kod većina ljudi. Pa se pitamo, koliko još ima takvih novina danas u svijetu i u Hrvatskoj koji šire strah i paniku među ljudima, još su ustrajali u toj namjeri. Mediji se koriste za propagandu u širenju straha i panike bez opravdanja i takav način djelovanja donosi velike zdravstvene posljedice za mnoge ljude. U ovom teškom vremenu gdje se koristi nasilje i zakoni, veoma je teško očekivati da će se i drugi mediji povesti ovim primjerom, da se javnosti ispričaju što provode pandemijski program, a pogotovo sudovi bi trebali pozivati medije na odgovornost za sve laži i obmane. Međutim, glavni urednik Das Bilda Julian Reichelt se duboko ispričao što su trovali ljude svojim informacijama o pandemiji. On za to kaže, slušaj, oprostite nam zbog ove politike koja vas je godinu i pol dana činila žrtvama nasilja, zanemarivanje, izolacije i usamljenosti. On dalje kaže da umjereni glasovi koji su pokušali ponuditi smirenje poglede na pandemiju nikad nisu pozvani za stol stručnjaka. I pozvao je čitatelje da ne vjeruju ovu laž, kad naiđu na alarmantne izjave vlade. Dalje, mediji dijele ljude. Gledajući današnju situaciju u Hrvatskoj i svijetu, za mene je dosta čudna. Ljudi su podijeljeni međusobno razmišljanjima, a najveću podjelu donijeli su COVID potvrda među ljudima. Ovdje se s pravom može reći da ovdje vlada ona rimska izreka zavlada
Zavadi pa vlakaj. Promatrajući stanje u svijetu u vrijeme ove korone vidimo da je po čitavom svijetu ista situacija kada je u pitanju koronavirus. Naime, udarne vijesti u svim medijima jest brojke o zaraženim i umrlima. Kako u talijanskim medijima, tako u njemačkim, tako i u hrvatskim. Posuda mediji šire paniku i strah među ljudima. Naglašavaju se brojke umrlih, zaraženih na respiratoru. Uvijek ista šablona o svim informativnim emisijama, bilo da to pratite u Austriji, Njemačkoj i Hrvatskoj. Nigdje se ne spominje broj oporavljenih, izliječenih. Mediji su preuzeli ulogu da šire paniku, a ne informiranje. Kad samo poslušate vijesti na radiju i pogledate preko televizije, odmah se pojavljuju udarni naslovi. Eksplozija novozaraženih. U Hrvatskoj je nas 5958 novih. Posuda u našim svjetskim medijima je cenzura koju provodi Svjetska zdravstvena organizacija i stožer, pa čak na internetu. Znanstveni se radovi brišu, mnogi članci se izbacuju sa interneta. Znam jednom prilikom 2017. naš kardinal Vinko Puljić i jednom govorio u propovjedi i kaže: nakon dnevnika i vijesti koje slušamo u 7, pola 8 i pola 7, svi bi trebali završiti na psihijatriji. Pa evo, zaključak kako bi kršćani trebali odgovoriti na pandemiju. Autor knjige John Lennox, Gdje je Bog u doba koronavirusa, daje odgovor nama kršćanima kako se ponašati u vrijeme ove korone. Prvo, treba se sabrati. Potom smo pozvani i ljubiti druge, svakog čovjeka. Treće, trebamo misliti na vječnost. Talijanski je narod tijekom ljeta 1918. godine bio u strahu od španjolske gripe bolesti koja je zatvorila škole i zaustavila rad lokalnih poduzeća. Bilo je to baš kao i sada, vrijeme straha, neizvjesnosti zbog zaraze koja se širila diljem zemlje. Uplašeni građani potražili su pomoć kod patera Pija. On je na svjetsku pandemiju odgovorio savjetom svojim duhovnim kćerima kad su mu pritekli u pomoć. Nemojte se nikada bojati, broj 1. Stavite se pod zaštitu Djevice Marije, broj 2. Nemojte griješiti i bolest vas neće pobijediti, poručio svetac. Zanimljivo jest da su se neke od njegovih duhovnih kćeri razboljele, ali nijedna nije umrla. Evo, s ovim želim završiti. Dakle, što se tiče medija, uvijek liječnici preporučuju, oni koji imaju viši tlak i slabo srce, što manje gledajte medije, što manje vijesti, bolje ćete živjeti, bolje živite krunicu, molite i čitajte Sveto pismo, a polako uvijek pokušajte analizirati sami, promišljati, iščitavati i druge znanstvenike poput našeg doktora Božića. Hvala na pažnji. Zahvaljujemo don Viktoru Zečeviću i predstavljamo našeg sljedećeg govornika, don Marka Kljajića. Časni Marko Kljajić je hrvatski književnik i svećenik iz Vojvodine. Piše pjesme i povijesna događanja iz Srijema. Studirao je teologiju u Zagrebu i Đakovu, a za svećenika je zaređen 77. godine. Kao župnik boravio je u Beočinu i Čereviću, Petrovaradinu najduži niz godina, a od 2005. godine župnik je u župi Svetog Ivana Kapistrana u Novom Beogradu i upravitelj župe Presvetog Trojstva u Surčinu. U svojim pjesmama ima suvremeni moderni pjesnički izraz i oblik, a u jednom razdoblju bio je član uređivačkog odbora Klasija naših ravnih, časopisa Matice Hrvatske i Subotice. Nagrađen je priznanjem Ban Josip Jelačić i inicirao je osnivanje Hrvatske čitaonice Fischer u Surčinu, koja je osnovana ljetom 2016. Ima niz izdanih dijela, Gecemanski plodovi duše, Golubinci kroz povijest, Sveti Juraj u Petrovaradinu, Jesenja snoviđanja, Surčin kroz povijest, no najvažnije i najopsežnije njegovo djelo,
koje je dobilo i najveću medijsku popularnost, da se tako izrazim, nosi naslov Kako je umirao moj narod. Don Marko o tome može dugo pričati, evo vjerujem da će u svom izlaganju nas jednim dijelom ove knjige i obogatiti. Don Marko, izvolite. Hvala, drage gospođice. Pozdravljam, dragi Vukovarce. Prije 16 godina u ovoj dvorani bila je promocija moje knjige Kako umiru moj narod, o kojoj evo i naša moderatorka kazala koju riječ za vrijeme fra Zlatka Špehara. Čast mi je da sam pozvan kao jedan od govornika za predstavljanje knjige moga subrata, mlađeg kolege u svećeništvu, don Josipa Mužić. Govorit ću, evo, kao u prvom redu kao publicista, novinar i svećenik, župnik, pastoralac, dakle čovjek iz naroda. Kada se 1990. godina nadvila bura i oluja i tamni oblaci nad lijepom našom, imao sam instinktivnu potrebu da nešto učinim. Tada sam se zadesio u Petrovaradinu, gradu našega ličnoga velikana hrvatskoga, rodnom Bana Jelačića, župnik crkve u kojoj je on kršten, župnik crkve Svetoga Jurija, Svetoga Roka i eto su upravitelj svetišta Gospe Tekijske. Što sam mogao tada učiniti? Bio sam zavidan svima onima koji su imali podrume, pa su mogli pobjeći, sačuvati glavu i tako dalje. Kovarci napose jasno bile žrtava. Mi, koje je sudbina zatekla u Srijemu istočnome, nismo imali podruma. U prenesenom smislu riječi, fizički da, ali oni nisu mogli nas sačuvati, jer smo bili u državi koja je vodila beskrupulozan rat protiv naše matične države, mislim na Hrvate, napose na svećenike koji smo se tada tamo zatekli dekretom naših biskupa, Đakovačke i Srijemske biskupije tada. I ja sam, evo, uzeo olovku, pero, papir i počeo sam pisati o stradanju moga naroda. Tako je nastala knjiga Kako je umiru moj narod. Ona je prošle godine, evo, doživjela jedno ili dva svoja ponovljena izdanja, a ono prvo izdanje, kako rekoh, bilo promovirano ovdje 2006. godine. Po toj knjizi Šešelj je dobio Vojislav 10 godina kao haški prije toga oslobođenik, ali eto ipak na temelju moje knjige ipak dobio je prefiks ratni zločinac. Na Božić poslije podne prošle godine, jel da, išao sam na Beogradski sajam i kupio sam 5 njegovih knjiga pod naslovom Petrovaradinski ustaški župnik Marko Kljajić. Bio je tu, poslije kad su javili da sam kupio 5 knjiga, te djevojke koje su mi poslužile, jel pa pita Milomir Marić na televiziji Happy, pa šta bi da si ga, evo, ti vidio? Pa vidio me, jel? Pa nisam njega prepoznao. Kad su našli na internetu ko je kupio toliko knjiga, kaže, pa što mi niste rekle da ga pozovem na kafu? Nisam popio, razumije se, kafu s njime, niti bi popio, niti se susreo na Happy televiziji ili kojoj drugoj. Jedino bi mogli
kao svećenik to kaže, kazati, razgovarati kroz rešetke ispovjedaonice. Dakle, evo, i njemu i Miloševiću moja knjiga je bila optužbeni materijal u Hagu. Nešto slično osjetio sam i u proljeće 2020. godine. Zaključavanje, stožerokratija, nešto što je iznenadilo cijeli svijet. Do tada nitko ne bi pomislio da se tako nešto može dogoditi. Kada sam izišao iz toga zaključavanja, 10. svibnja, sam na križnom putu za Veliki petak, nitko ne izlazi iz svojih kuća. Veliki tjedan, Uskrs, prisjetite se, tamo je bilo posebno strašno. I ja sam otišao malo na godišnji odmor, nakon toga zaključavanja, zamolila me urednica, jedna od urednica Zagrebačkog hrvatskog slova, da napišem svoj dnevnik na godišnjem odmoru. Probudio sam se, rujan 2020. ponedjeljak, pod dojmovima jučerašnje proslave blagdana imena Marina na otoku Čiovu. U mjestu Slatine, na južnim kamenitim padinama otoka, poput Lastevićeg gnijezda, u ganku barenskih i slavonskih kuća iz terezijanskog doba, ugnijezdila se crkvica Gorske od Prizivnica, posvećena imenu Marinu. Njen blagdan 12. rujna, moj i rođendan, slavi se na prvu nedjelju po datumu. Ove godine on je bio u subotu, a slavilo se u nedjelju 13. rujna. Dolazeći na Čiovu upoznao sam na parkiralištu pred crkvom u centru sela Jozu Slivca. Ponudio mi je smještaj. Ispostavilo se da smo po rođenju zemljaci Bosanci. On iz Rankovića, novi pravnik, a ja iz Župe Sokoline kod Kotorvaroša. Svojim motorom povezao me Jozo toga nedjeljom jutra na misu Gospe od Prizivnica. Na misi u 10 sati okupilo se nekoliko stotina vjernika. Bilo je mnoštvo stranaca turista. Te poneka maska na licima stranih i domaćih dala je zaključiti da se nalazimo na početku ere koja nagovješćuje specijalni rat, koji je zasigurno neizbježan. Iščitavajući aktualni tisak, zaražen, pod navodnicima koronavirusom zaražen, shvatio sam da COVID-19 nije pandemija, nego program, odnosno plandemija. A najvažniji dio toga programa su propaganda i crni novac. U razgovoru s kolegama složili smo se da nikada nismo imali manje sahrana, no u tekućoj godini s pojavom koronavirusa 2020. Prema preporuci WHO, umrli se odmah spaljuje i time uklanjaju tragovi, odnosno mogućnost da se obdukcijom utvrdi pravi uzrok smrti. U mojoj Župi u travnju otpušteni pacijent iz bolnice u otpusnici je imao dijagnozu koronavirus, a radilo se o sasvim drugoj naravi oboljenja. Traumatologija, malo pao u kupatilu i tako dalje, nije slomio se ništa, ali se ogruvao. U misi sam sudjelovao kao obični vjernik turista. Bogu sam drago po Mariji preporučio sve moje mrtve i žive, kao i svu djecu ovog zemaljskog Oca Nebeskoga. I one kojima se manipulira, kao i one koji su manje više svjesni manipulatori. Obogatila me je divna propovedь nepoznatog mi subrata u svećeništvu Don Jere iz Splita. Nakon ručka uživao sam u moru i suncu. Pročitao sam tih dana i knjigu koju citira i subrat Don Josip Pamele Aker, Katolički pogled na vakcinu. I isto Vito, moj dragi subrat, sam Baranjac, ja sam i Baranjac, citirao je, spomenuo je knjigu Gdje je Bog u vrijeme koronavirusa od Johna Lennoxa. Međutim, posebno je obogatila me knjiga Don Josipa koja prošle godine, 2021. objavljena, a meni se našla u rukama pred 10-ak dana.
2020. godine, neću vas puno opterećivati, ja sam vodio nekoliko župa, pokrio sam 200 kvadratnih kilometara sa 15 sela tamo u Srijemu, jel da? Pa mogu pratiti matice, parice, umrlih i tako dalje. Dakle, 2020., 2016., 17., 18., 19. kad sam u Sučin držao i Golubince sa Starom Pazovom i ostala sela okolo, Nova Pazova, Batajnice i tako dalje, jel da? Umrlo je ti 4 godine, 2016., 17., 18., 19., 24, interesantno, konstantna brojka. 2020. kada se pojavio je taj ubica, jedan strašni virus, koronavirus, imam 19 sahrana. Nisam radio onaj postotak i tako dalje, što će reći vrlo veliki postotak. Čak, eto, koliko je da četvrtina, petina, manje umrli nego oni protekli godine dok nije bilo koronavirusa. Nešto slično tako i u Sučinu, nešto slično tako i u Novom Beogradu. Župa Svetog Ivana Kapislarskog, predsjednik Sučinu i tako dalje, i tako dalje. Statistika. Rekao bi narod, jel da, kad sam usporedio sa 2021. godinom, kada je počelo ono navlačenje na Vlakuša, ko ovce na sol, jel da, medijski, na onaj način, politika, jel, počele vakcine. 2021. godina, što je uvažena draga znanstvenica i doktorica, profesorica rekla, jel da, najsmrtonosnija godina u povijesti naših župa. Ja sam svakodnevno skoro na groblju u Beogradu. Novobežanijsko groblje na Novom Beogradu je najveće groblje, najfrekventnije groblje na području Beograda. Ja i sutra imam sahranu. Zadnji dan stare godine sam imao sahranu na tom istom groblju. Pitam koliko sahrana? Kažu danas 14, samo na jednom groblju. Sahranjuje se i subotom i nedjeljom. Sve nakon od 2021. godine. Posljedice vakcina. I meni pastoralis prudencija nameće, daju. I kažem i kolegama, kako je kod vas slično. Imamo opaske, matica umrli. Od koje bolesti? Uzrok smrti. Ajde, rak, insult, ono i tako dalje, moždani udar. Obavezno upisujte primio vakcinu ili nije primio vakcinu. Vjerovali ili ne. Na svim župama statistika prilično slična. 80 do 90%, jel da nisam statističar, matematičar, umrlo je oni koji umiru od posljedice vakcine. U Rimu je postigao doktorat iz filozofije, a u Španjolskoj doktorat iz moralne teologije. Redoviti je profesor u trajnom zvanju, zaposlen na Katoličkom bogoslovnom fakultetu Sveučilišta u Splitu, na kojemu je više puta biran kao pročelnik katedre filozofije. Vanjski je suradnik i filozofskih fakulteta u Zadru i Splitu, a na KBF-u u Splitu je član raznih povjerenstava, voditelj poslijediplomskog studija, član različitih uredništava časopisa. Kao i svi znanstvenici objavljuje članke, studije, prijevode u raznim domaćim stranim revijama. Autor je mnogih objavljenih dijela, pa evo pročitat ću neka od njih: Filozofska metodologija, Ugađanje duše, Priručnik za ispitivanje savjesti, Rat protiv čovjeka, Ilija Gromovnik, Božićno čudo na okitu, Gospa i Hrvati, Ivan Pavao II, Gospin vitez Hrvatima brat, te Cjepivo da ili ne. Član je Matice Hrvatske, Hrvatskog filozofskog društva i tako dalje. Ja bih ovdje mogla puno nabrajati, rekao da skratim, ali ne smijem propustiti reći da je zaista pastoralno aktivan, posebice kao upravitelj crkve Svetog Filipa Nerija i kao dušobrižnik svih osoba koje se ondje okupljaju. Također je redovito i u više navrata godišnje onaj koji održava duhovne vježbe u zemlji, u inozemstvu, i također je često puta na Radio Mariji, odnosno redovito održava emisije Sjaj istine. Organiziraju, vodio više pokorničkih hodočašća, kao ljubitelj
Blažene Djevice Marije, a evo, te destinacije onako malo djeluju posebno, Solin Rama, Solin Marija Bistrica, Split Rim, Split Kotor, evo, zaista može puno hodati. Profesor, evo, izvolite, dajemo vam riječ. Sve vas srdačno pozdravljam, zadovoljstvo mi biti s vama i čast. Zahvaljujem predavačima, neću govoriti o knjizi, koga zanima može pročitati, tako da evo više bih se oslonio na neke stvari koje evo mogu poslužiti kao dopuna ovome što su rekli predavači. Naime, nalazimo se u jednom ratu kojega se može različito definirati, ali evo, možda najkraći naziv je da je to jedan biološki rat koji uključuje razne dimenzije, između ostalih, kao što smo čuli, medijsku, znači ratuje se i preko obmana i preko laži i to je ono što onda ima duboke poveznice sa onim iskustvom koje smo imali prije 30 godina. Evo, tada se ratovalo propagandom, ne samo oružjem, i tada su mnogi stradavali zbog propagande jer su vjerovali u neko lažno bratstvo i jedinstvo, nepropadljivost Jugoslavije i sl. I to smo onda platili životima. Nalazimo se u gradu Mučeniku koji je simbol države koju imamo i stradanja našeg naroda u novijoj povijesti. I možemo se pitati kako je bilo moguće obraniti narod i obraniti državu, da su naši branitelji tada rekli evo ja ću ići u obranu, ali ne smijem biti ranjen i ne smijem poginuti. Pod tim uvjetom, dakle, ne bi nas bilo večeras ovdje. Zato mislim da je vrlo važno ono što je u Evanđelju Gospodin rekao, da ko će ići za njim, da se mora odreći samoga sebe. Bez toga, ko nije spreman, umrije drugim riječima za Krista, pa ako treba i na križu, on jednostavno ne može biti Kristov, jer će doći u situacije jednom, par puta, više puta u životu, kad će doći pred zid, morat će birati. Ili će izdat, ili će biti Kristov. I to je ono što onda Gospodin kaže, tko se me zanijeće pred ljudima, zanijekat ću ga ja pred Otcem nebeskim. Znači, u tom slučaju, onaj takav se neće spasiti, nego će ići u vječnu propast. Pa kad se pitamo, evo, koje to veze ima što sam ovo sad rekao sa ovom našom situacijom vezano sa cijepljenjem. Mislim da je tu važno da čovjek, ako je došao do argumenata i do svijesti, do uvjerenja da se neće cijepiti, da onda za to uvjerenje mora ići do kraja. Kao što oni koji nameću cijepljenje, kako vidimo, nestaju, pa su prvo rekli rizične skupine samo, pa su onda rekli, evo, do određene dobi, oni određene skupine i slično, pa su sve više spuštali granicu, došli smo do toga da sad žele cijepiti djecu. I kad cijepe djecu, šta će onda? Možda će ići zato da cijepe djecu u majčinoj utrobi, ali tu očito nema kraja. I onda, kad mislimo da je kraj, onda će reći, nakon 4. cjepiva, idemo do 8. cjepiva, nakon 8. će moći opet proširiti listu do 20. Nema kraja. Znači, tu se jedino može odgovoriti ako smo isto tako spremni ići bezgranično, dakle, da ne postavljamo sebi granicu do koje granice sam spreman ići da se borim za svoje uvjerenje. Znači, drugim riječima, onaj koji je došao do uvjerenja da se neće cijepiti, on mora zato biti spreman položiti svoj život. To izgleda, evo, prilično, možda bombastično, ali kad gledamo, navode nas malo pomalo. Dakle, prvo, ako se ne cijepiš, onda nećeš imati do slobodu kretanja, kao što si imao do sada, pa ne možeš putovati u druge zemlje. Ako se ne cijepiš nakon toga, kad misliš da evo, odreću se putovanja, onda nećeš moći izaći na određena mjesta, kazališta, štarna i slično, ok, pa neću izlaziti. Pa onda nakon toga dolaze onda veće ucjene, nećeš moći raditi, a evo bez rada je malo teže, jer onda od čega će živjeti. A onda nakon toga već je u planu, pa ne samo to, nego
ako se nećeš cijepiti, kad smo ti oduzeli pravo da radiš, oduzet ćemo ti pravo i na slobodu, pa onda imamo već kampove gdje zatvaraju one koji se ne žele cijepiti, da sad ih drže nekoliko tjedana ili mjeseci, ali koji kaže da to neće prerasti u godine. Kad gledamo kako oni zamišljaju novo normalno nakon ovog, ili novi reset, nakon koji bi trebao doći preko korone i preko cijepljenja, onda vidimo da je tu zamišljeno da bi trebali ukinuti privatno vlasništvo. Prema tome, ako ti misliš da ćeš se izvući na način da ćeš moći živjeti na temelju ušteđenja, na temelju onoga što su roditelji stekli, i tu su doskočili, prema tome nećeš onda imati nikakvo svoje vlasništvo. Onda šta ti ostaje? Ostaje ti samo goli život. A onda ti mogu doći takav isto ako se nećeš cijepiti, a onda ćemo te jednostavno mi eliminirati. Prema tome, ajmo mi predvidjeti do čega sve može ići se u tom pritiskanju, u tom ucjenjivanju i doći do te zadnje točke, jesmo li spremni za to najgore, dakle jesmo li spremni u tom slučaju reći nisam spreman se cijepiti po cijenu toga da mi se oduzme život. To je teška odluka, ali mislim jedino ta odluka nam može dati potrebnu slobodu, da mi u slobodi možemo se postavljati i osjećati se kao ljudi. Kad gledamo zašto su naši branitelji polagali živote iz idealizma, ali šta su oni tu branili? Branili su slobodu svoga naroda, branili su slobodu vjere. Ako se ja ovdje borim protiv ucjene i ne želim se osobno cijepiti po cijenu toga da mi oduzmu život, da me ubiju, znači ja se tu opet borim za slobodu svoga izbora, borim se za svoje dostojanstvo kao osoba, kao čovjek i borim se za dostojanstvo djeteta Božeg, da sam dijete Božje i da Bog traži od mene da ja djelujem po svojoj savjesti i po svome uvjerenju. I evo, to je onda nešto što ako su ljudi mogli za manje vrijednosti polagati živote, ko sam ja da onda rečem, ja neću, moj život je drugačiji, ja moj život moram zaštititi po svaku cijenu i ja nisam spreman onda tu položiti život. Došli smo do toga da smo jednostavno ispada da je naš život zemaljski toliko vrijedan da ga ni pod koju cijenu ne smijem izgubiti. Da ništa čovjek nije spreman žrtvovati, ispada da nemamo nikakvih ideala, nikakvih vrednota, da jednostavno ne postoji onozemni vječni život i onda da jednostavno moramo činiti stalno kompromise iz dana u dan i što nam ostaje onda od ljudskih prava, od dostojanstva, od vjerničkih prava, ne ostaje nam ništa. Ja poštujem odluku onih koji su odlučili cijepiti. Ako su to učinili iz uvjerenja, možemo onda diskutirati, ali svakako poštujem i spreman sam pravim njihovu slobodu da se cijepe. Međutim, gdje je tu doista, koliko se puta tu radi o slobodnoj odluci, koliko se puta radi o informiranom pristanku. Nedavno je sreo sam sad za ove blagdane mog bivšeg studenta teologije koji radi u Beču u jednoj državnoj firmi i kaže da bi održao posao, on se išao cijepiti. Momak ima 40 godina. I to se išao cijepiti u katedralu Bečku. Ona ima jednu kapelu koja je određena za cijepljenje i kaže i tu onda cijepe ljude. I on je rekao, evo, ja se cijepim, ali vi mene prisiljavate na cijepljenje, ja to nisam slobodno izabrao. I onda su se ovi sablaznili koji su ga tu cijepili i htjeli su ga istirati silom iz katedrale. Znači, on je sebi dao duška i protestirao na takav način. Pa, tu se postavlja pitanje, kad se vrši takav pritisak, kad se vršu takve ucjene koji prelazi često u jedan teror, da li je moguće da mi ne vidimo da ovdje nije konačni cilj cjepiva, da nije cilj suzbijanje virusa i rješavanje zaraze, nego da je cjepivo samo sredstvo stvaranje jednog novog poretka koji se ne krije, da je to ono žele stvoriti novo normalno u kojem će naše slobode jednostavno biti svedene na minimum ili ih neće biti. Prema tome, za što su se borili naši stari pod Turcima, za što smo se borili za vrijeme komunizma, za što smo se borili kad smo dobili državu, ako ćemo sad to sve preko noći izgubiti nakon 3-4 godine ove korona krize.
Zato mislim da u ovim pitanjima, u ovom krizi ne može ni jedan svećenik ostati po strani, jer se ovo ne tiče samo znanosti, ne tiče se samo zdravlja niti medicine, nego se tiče elementarnih ljudskih prava i vjerničkih prava. I ako jednostavno mi zašutimo, onda, kako kaže Isus u Evanđelju, kamenje će progovoriti. Potrebno je govoriti, bez obzira što nas cenzuriraju, bez obzira što nije moguće doći u glavne medije, ali ono što ja kao svećenik mogu učiniti da ljudi počnu misliti svojom glavom, da koriste svoju slobodnu volju i slobodu izbora, da se bore, da se budu slobodni u donošenju odluka. Mislim da sam to dužan učiniti bez obzira na sve što se događa i bez obzira da li se to mnogima neće svidjeti ili hoće. Potrebno istinu donositi u zgodno i nezgodno vrijeme. Ja ne držim da sam u posjedu istine, niti mislim da je itko potpuno u posjedu istine, ali mislim da se moramo svi boriti za istinu. I jasno i da moramo to učiniti u ljubavi. I to je ono evanđelsko načelo, donosite istinu u ljubavi. To je jedino što nam može sačuvati slobodu. Hvala. Zahvaljujemo i profesoru Bužiću, te sada predajemo riječ vama. Ukoliko želite postaviti određeno pitanje našem predavaču, ja ću se potruditi dobro vidjeti tko je podigao prvi ruku, pa evo da bude nekakav redoslijed. Izvolite. Pa evo, možda za pitanje, ako se možda predvidjeti barem otprilike, pošto je sad zna koji su ubrzo nakon cijepljenja umrli, imali posljedice. Malo prekida mikrofon, možda korak naprijed ako možete. Dugoročne posljedice, ili se mogu bar otprilike, znači nakon 2, 5, 10 godina, koje bi mogle još biti. Dakle, znaju li se dugoročnije posljedice eventualno, osim onoga što ste nabrojali? Gledajte, mi ne znamo kakve će biti dugoročne posljedice, jer to je sad još faza eksperimenta. Pretpostavlja se da će biti puno smrti i to maligniteta. Dosta, jer kad su pitali Luc Montagnier na francuskoj televiziji, odmah u početku, još 1920. godine, rekli su kad su cjepiva stigla, pitali su ga hoćete li se cijepiti, on je rekao ne. Speaker ga je pitao, a zbog čega? On je rekao ne želim dobiti rak. Prema tome, ono što sam ja govorila, ja sam jako kratko govorila, ali messenger RNA kad uđe u genom, on nema, još niko nije dokazao da nema kancerogeno djelovanje. To je tuđa molekula koja ulazi. Osim toga, ta molekula kada uđe u stanicu DNK, dovoljno u cijepivu ih ima jako puno tih RNK. I praktički je dovoljno za cijeli organizam da preplavi. Oni prolaze krvno-moždanu barijeru pa idu u mozak. Smatra se da takvi uopće ne bi smjeli biti davaoci transfuzije, jer na taj način možete taj spike protein prenijeti putem krvi drugima. To je nešto što postoje dugoročne, kratkoročne i dugoročne posljedice. Za kratkoročne vidimo jako puno smrti. To su sve u stvari tromboembolije, jer taj virus, odnosno iz cjepiva taj messenger RNK je on se rasprostire, kao što sam rekla, po cijelom organizmu i može izazvati mutacije u stanicama. Što se tiče somatskih stanica, tu mogu doći do tumora. Što se tiče germinativnih stanica, tu može doći do raznih metaboličkih bolesti koje će se prenositi jer dolazi do mutacije. A još samo da kažem da
kada već u samoj dozi cijepiva imamo jako puno tih messenger RNK, dovoljno za čitav organizam. Ali sa povećanjem učestalosti cijepljenja, još pogotovo booster i to je onda sigurno. Što će biti, to još svijet očekuje. Evo, recimo za djecu sam pročitala ovaj članak, to je rekao Mike Yerden, on je jedan od najjačih imunologa svjetskih, najjači. On je rekao, ništa nećemo dobiti cijepljenjem djece, osim smrti u koje će biti enormne. Kasnije. Dobro. Evo, poštovanje, Milan Stjepanović iz Ivankova. Čast mi je pozdraviti velečasnog Marka, čiji sam ministrant nekada bio. Inače, trenutno se bavim bolesnicima na jedan specifičan način kao Caritas i skrbim za 880 bolesnika u našoj nadbiskupiji kroz jednu posljedionicu bolesničkih pomagala i zaista za ove 2 godine velika iskustva tim susretima smo stekli ovo tog COVID-a. Hvala Bogu od silnih volontera, bilo je neke izolacije, ali nije bilo bolesti. Ja bih postavio pitanje, Don Vitomiru, ako se ne varam, u vezi tih komunikacija. Dakle, nama vjernicima je važna komunikacija ta i informacija, a pogotovo iščekujemo želju informaciju od crkve. I to svi nekako iščekujemo, tu jednu jaku podršku iz crkve. Gledali smo sad i ovo izvješće naše Hrvatske biskupijske konferencije, ali uvijek se postavlja to pitanje komunikacije, kako se danas nosi sa tim informacijama, kad upravo s tim informacijama počinju i naši katolički mediji. Dakle, gostovao sam i na HKR-u i tako tim, ali informacija i HKR-a i hrvatskih medija počinje sa istom informacijom kao javne televizije koje su plaćene i plaćaju se da tu informaciju prenose. Mene to na jedan način bude žao. Mislim da bi se ako ništa, makar ponekad mogle preskakati te udarne informacije, jer one najčešće ostaju prva i zadnja informacija. Pa evo, da li imate nekakav savjet ili nešto, ili ne bi isključili HKR, ali hvala. Pa gledajte, HKR je u vlasništvu Hrvatske biskupske konferencije, sigurno da oni provode ono djelo kako im oni govore. I ja se mogu isto složiti s vama, sigurno da nema nekih razmaka u poimanju vijesti koje donose oni pitanju pandemije i korone. Međutim, postoji drugi katolički mediji kao što je Radio Mir Međugorje, koji na drugi način promiče, Radio Marija, pa evo imamo i druge portale na koji način možemo doći do informacija. Nažalost, i ja vidim to isto u hrvatskim katoličkim medijima, da baš nema odmaka od državnih medija, nema nekako, recimo emisija Argumenti, jednom sam slušao Argumenti, ali nema nikog na drugoj strani. Njih su stavili, teologa, 2 liječnika, 1 svećenik koji je govorio, ali nema neko da se suprotstavi na taj način. Pa evo i Laudato televizija tako na svoj način želi prenijeti. Svi su u jednoj istoj šabloni, niko ne odstupa. Ovo što je rekao profesor Mužić, treba hrabrosti i reći da li su neki u strahu, da li svi provode ono što im gazda kaže, ja mislim tako. Ali ima i drugih medija na koji možemo doći do informacije, do ovih točnih informacija, do pravih informacija. To su male, to su kao mala kap u moru, ali može se doći i čovjek stvara sebi jedno mišljenje i nekakav stav prema cijepljenju, prema ovoj situaciji koja jest. Bog nam je dao i razum i dao nam je duh da malo promičemo i ovu budućnost i ovo vrijeme i da ne padamo lako. Informacije koje nekad dobivamo, one nam stavljaju pritisak i
utječu na naše zdravlje. Vjerujte mi. Dakle, Amerikanci su proveli anketu, istraživanje, dakle, koliko samo utječu na djecu. Evo toliko. Za profesora Mužića. Dakle, zanima me njihovo razmišljanje o tomu hoće li se institucionalna medicina iz vaše perspektive, je li on neki novi početak sa institucionalnom medicinom i danas očekuju neki veliki rascjepi u tome kakva je bila do korone i poslije i kako komentirate svako iz svoga područja svoje kolege nekako. Čini se da, dakle, ovo prvo pitanje, dakle, zanima me bioetička perspektiva i biomedicinska perspektiva na budućnost medicine, institucionalne. I, dakle, kako komentirate svoje kolege, svako iz svog područja. Dakle, čini se nekako da su mnogi liječnici, dakle, radiolozi su postali stručnjaci za virologiju, epidemiologiju, iznosili su suverene stavove i podatke, a zapravo se pokazalo da čak neki laici bolje su se zapravo snašli u ovom košmaru podataka medicinskih nego neki liječnici. Nekako se čini da je autoritet liječnika tijekom ove krize zapravo jako opao i da se pokazalo da mnogi liječnici nakon faksa zapravo ne rade na sebi, ne čitaju znanstvene radove i može se reći da čak pitanje mogu li uopće razumjeti ovo što se danas događa. Kako vi, dakle, profesore Mužić, komentirate, dakle, svoje kolege, isto svećenike, koji su, recimo, bili do korone eksponirani u pastorali, bili su stručnjaci za građevinska pitanja, za duhovna pitanja i tako dalje, a u trenutku kad su ljudi stvarno očekivali neki duhovni odgovor, neko teološko obrazloženje, onda su rekli mi ne možemo na to dati odgovor, nismo dovoljno stručni, trebamo slušati, dakle, jedan muk. Evo. Hvala. Ovako, medicina zapravo je dosta povezana sa farmaceutskim kompanijama. Ne bih htjela puno o tome, ali ovo što se drugi dio govori, znate, u medicini isto imate kao i svagdje u životu, da znaju isplivavati oni što imaju manju specifičnu težinu. Mi međusobno jako dobro znamo, međusobno, nema nas previše u Hrvatskoj, ko koliko zapravo vrijedi i ko koliko istinski uči i radi. Odgovorno mogu reći da imunologiju jako malo ljudi zna od liječnika u Hrvatskoj. Bave se neki kirurgijom, neki internom, neki dijabetesom, ali sama imunologija vam je jedna izuzetno, ja ću reći, teška, komplicirana. To se praktički ide do molekularne biologije i tu se mora trajno pratiti literatura, jer već ono što je prije 5 godina rečeno, sad se već demantira ili se novo... Tako da, mogu reći da ljudi, idu lakonski. Cijepljenje može, spriječit će, pogotovo kad im stalno neko govori nećete imati teški oblik, vi nećete umrijeti, ali kad gledate prave znanstvenike, oni jesu cenzurirani na svjetskoj razini, ali su dokazali da nije tako. Da nije tako. Prema tome, ja mislim ipak, znate, moramo malo i vedrije gledati. Ja mislim da se svi, kad pratite sve, svijet se budi. I sve više i više eksperimentalnih dokaza da oni su govorili krivo. Mislim da se sad i oni malo gube i da su u panici. S druge strane, ne znam koliko je poznato, ali to se radi, i to me mediji šute, evo, da se radi Nürnberg 2 proces. Jel? To advokat, najpoznatiji odvjet, Njemac, Fulmich Ranier, koji je, njemu se već priključilo oko 1000 odvjetnika. I proces je već počeo, tužba je već prihvaćena. Taj Luc Montagnier je bio prvi svjedok koji je pod zakletvom svjedočio. Ide jako puno, će sad krenut će se to. Mislim da će biti, ne znam koliko će se dobro osjećati ovi koji
tu propagandu rade. Ako se to zavrti, a taj Fulmiš Ranier je prije nego što je započeo tužbu, on je konzultirao i dobio dokaze od 110 vrhunskih znanstvenika. I oni su mu podastrli dokaze i on je to nazvao najveći zločin u povijesti čovječanstva, od kako čovječanstvo postoji. E sad, ovo što ste pitali kako liječnici, neki su vezani preko farmaceutske kompanije pa tako nešto rade, onda masa, veliki dio da se ne bave imunologijom. I što kažete, jedan radiolog stvarno ne zna imunologiju. I da on dođe recimo kod profesora Pavelića i da sjedne ili sa doma za tom lošom, ali neće nitko otvorenu, argumentiranu raspravu. Zašto nema na televiziji? Pozovite jednu stranu, drugu stranu, sučelite se i uživo. Ide se snagom ne ide se argumentima snage, već snagom drugom. Stvari, a to je prvo da smo nažalost podijeljeni po svim osnovama, unutar svojih obitelji, unutar župa, unutar struka, unutar nas svećenika, i da to nije dobro. Evo, da, kao što je rekao jedan od predstavljača, nije dobro da to koriste, da te podjele, da nas jednostavno zavade i da onda oni mogu vladati u ime šta ja znam čega. Dakle, potrebno je da imamo razumijevanje i ljubav jedni prema drugima, bez obzira na različitost u mišljenju i poštovanje. Dakle, s poštovanjem se može iznositi neslaganje i šta ja znam, ne treba mi neko ako drugačije misli biti neprijatelj, može biti protivnik i to je ipak drugačije. A drugo, ja nisam liječnik, ja sam ovu knjigu napisao na temelju znanstvenih radova i dokumenata. Zato evo sam donio bilješke, donio bibliografiju koja evo 30-40 stranica knjige je završena bibliografija, da svi mogu provjeriti ono što govorim. Znači to je jedan istraživački rad. Moji kolege koji govore u medijima, u glavnim medijima, oni nemaju za sebe jedan takav rad. Oni govore evo onako kako im dođe. Evo, kao što sam malo prije govorio, dakle, spontano i slično, ali to nije znanstveni govor. Znači, ako oni žele demantirati nešto što im ovdje ne odgovara i što im se ne sviđa, s čim se ne slažu, nek donesu dokumente, nek napišu znanstveni rad i nek onda tako demantiraju. Prema tome, zato mislim da nažalost, podjele postoje, moramo ih nadilaziti u ljubavi i moramo ih nadilaziti u istini. To je jedini put, bez obzira od koga dolaze druga mišljenja. Doktoricu, da li su ta cjepiva, to jest mi znamo da jesu, da imaju supstance, to jest stanice nerođenog djeteta, da ili ne? Za koga je pitanje? Za doktoricu. Možda da je dopustite profesorima ne, da ili ne, molim vas. Ne možete tako zvolati. Možda na jednoj razini ipak. Nema šanse. Početno je bilo na fetusima, oni su klonirali određene stanice, ali zapravo mogu samo jedino reći da se sastav cjepiva još pravo ne zna. A neki istraživači rade, našli su na primjer grafenov oksid koji se uopće nije prije spominjao, on je dosta toksičan. Za fetalne stanice priznali su da su uzete na početku fibroblasti i da su na njima radili, da su ih onda umnožali, ali tu su informacije jako na kapaljku. Evo ja mogu kao moderator samo nadodati da... Ja bih rekao, dakle, u slučaju pobačaja to je jedan ogroman zločin i kaže se po zadnjim ovim statistikama Ujedinjenih naroda da se godišnje 73 milijuna pobačaja službeno izvrši. Ako tome dodamo one koji se događaju neslužbeno i oni koji se događaju preko spirale i preko nekih drugih načina, onda možemo reći slobodno da je najmanje 100 milijuna godišnje djece se ubija na takav način. To je sigurno grijeh koji vapije pred Bogom i koji je nad nama svima, kojega mi shvaćamo neozbiljno ili ga prešućujemo
i to sigurno nam ne može donijeti blagoslov. Znači, trebalo bi se boriti i to je ono o čemu je Ivan Pavao II govorio, da je kultura smrti i koja nam svima može doći glavu. Evo, zahvaljujemo. Još jedno pitanje i morali bismo završiti. Evo, izvolite. Ispričavam se, ja nisam vidjela vašu ruku, pa može još dva. Evo, izvolite. Dobro. Evo ovako samo. Ja sam majka 4 djece i želim se zahvaliti za osvjetljenje o testiranju. Testiranje koje se provodi, znači sad gdje god da uđemo. Mislite na PCR i ovaj? Da, mislim ovo što nam rade na nos i to. Da. Vaše mišljenje, evo. Prije svega test je nepouzdan. Znate, on nije za dijagnostiku. Drugo, isto se malo o tome govori da ima jako puno križnih reakcija. Znači, ako imate u nosu primjer rinovirus ili adenovirus ili na primjer od bakterija stafilokok ili streptokok, vama će test biti pozitivan. Znači, ove sve brojke moramo uzeti sa dozom. Drugo, taj test nije po meni jako je agresivan i tu čak bude i probijanja membrane, pa dolazi do kapanja likora, to može biti i nezgodno. Prečesti testovi sigurno ne. Da li ima etilen glikola na vrhu štapića, to su sad neke spekulacije. Nemate pravih dobrih informacija, znate, a ovi koji bi možda i mogli neke stvari progovoriti su suprimirani, utišani. Nemate. U znanstvenim časopisima, evo, mogu reći samo da prvo govori se o nepouzdanosti i govori se o, jer to je onaj Robert Malone, on je to i ovaj Kerry Moles napravio, to, ali oni sami kažu nije za dijagnostiku. Dobro. Evo, želim vam ugodnu i laku noć i zahvaljujemo na vašem dolasku.